Ako postoji voće neodoljivog izgleda, ugodnog mirisa i zanosnog okusa, koje je ujedno i nadasve zdravo, pa čak i ljekovito, onda je to nesumnjivo jagoda. 50-ak uzgajivača jagode sa područja grada Zagreba svoje je iskustvo sabralo u Udrugu uzgajivača jagoda grada Zagreba. Predsjednik udruge je gospodin Marijan Herceg. Udruzi smo možda reći najkraće to da nas ima 50-ak i to uglavnom iz područja Novog Zagreba i Sesveta. Novi Zagreb to je naselje Horvati gdje se sada nalazimo, Kupinički Kraljevac, Brezovica, Botinec, a Sesveta ona, Sesvetska sela. I usput da kažem da je u toj udruzi tih 50-ak članova koji proizvode ili uzgajaju jagode na cirka 50 hektara. Članovi udruge uzgajivača jagoda grada Zagreba uzgajaju jagode različitih sorata, no u posljednjih nekoliko godina sorte Clery, Azija i Jolly pokazale su se kao najuspješnija sorta, te su se od 2014. godine zagrebački proizvođači jagoda na osnovu dugogodišnje prakse i iskustva odlučili za novi iskorak u kvaliteti. Osmislili su novi brend pod nazivom Jagodica Purgerica, u koji ulaze samo jagode ekstra kvalitete, veličine sa dokazom ispravnosti, bez ostataka na pesticide, što kontrolira u krajnosti ovlaštena institucija. U zadnje vrijeme sorte koje smo i brendirali, to vidite kod ovih mojih manekena, kolega, nosioca OPG-a, jagodicu Purgericu, koju smo iznjedrili iz dosadašnjih zagrebačkih jagoda kao sorte koje su se pokazale najbolje kod naših kupaca i po našoj ocjeni najslađe, najinteresantnije za kupca. Proizvodnja jagodice Purgerice je opisana sloganom od polja do stola, te taj opis proizvoda garantira da je jagoda domaća, zdravstveno ispravna, te da potrošači mogu konzumirati kao dodanu kvalitetu, te mogu vjerovati u vrhunsku kvalitetu jagodice Purgerice. Mi smo dugo godina radili na proizvodnji jagoda u gradu Zagrebu zajedno sa udrugom uzgajatelja jagoda grada Zagreba koja je u tome najviše odradila, jel, uz potporu grada Zagreba. I evo, već više od 15 godina je jagoda iz grada Zagreba na tržištu grada Zagreba. Prije nekoliko godina zajedno sa udrugom uzgajatelja jagoda grada Zagreba pokrenuli smo inicijativu i za brendiranje jagode. Tako da je od tud krenula i ideja da se ta jagoda zapravo i nazove jagodica Purgerica. Upravo ta kvaliteta, te prvenstveno garancija da je jagoda domaća, je nešto što su potrošači tražili, domaću jagodu uzgojenu u gradu Zagrebu, zdravstveno ispravnu. Ona takva i je i ona zato ima prođu na zagrebačkom tržištu i upravo iz tog razloga mi organiziramo ove dane jagoda zajedno sa udrugom uzgajatelja jagoda već dugi niz godina, a ovo je kruna. Inače, bilježi se blagi porast uzgajivača jagoda, no moglo bi se reći da se proizvodnja ustabilila. Uzrok tome je ne radna snaga, već ograničavajući plasman. To je stanovišta članova udruge i najvažniji razlog zbog čega smo mi udruženi u udrugu, jer kroz tu udrugu mi možemo lakše realizirati naše zahtjeve prema plasmanu, odnosno prema gradu Zagrebu u smislu zahtjeva i odobravanja lokacija za prodaju izvan tržnice. Upravo na tim mjestima uzgajivači jagoda dolazi direktno u susret sa kupcima, kojima je to najbolji način da se upoznaju sa uzgojem i kvalitetom jagoda, najbolje sročeno u nekoliko riječi, od polja do stola. Jagodica Purgerica se bere zrela, zdrava i kao takva dolazi istog dana nakon berbe na prodajna mjesta do kupca i kao takva je u prednosti u odnosu na jagode u trgovačkim lancima, a posebno na uvozne, koje se beru nepotpuno zrele, kako bi izdržale transport do kupca. To je znači izuzetno svježa jagoda, brana zrela, a ne za razliku od ovih jagoda za što smo i mi davali za trgovačke centre gdje se jagoda bere poluzrela. Udruga uzgajivača jagoda grada Zagreba od samog početka ima punu podršku grada Zagreba osim financijske pomoći. Tu je i ona isto tako vrlo bitna pomoć kojom se jagoda plasira na tržište. Postoji jedan veliki senzibilitet prije svega našeg gradonačelnika, gospodina Milana Bandića, u želji da nam pomogne i ta se sada pomoć prije svega
i ovaj sastoji u tome da nam se omogući plasman dodjelom lokacija za postavljanje štandova. Proizvodnja jagoda u gradu Zagrebu je najveća proizvodnja u Republici Hrvatskoj, te je količina uzgojenih jagoda u Hrvatskoj dostatna za potrebe tržišta. Imamo i dovoljne i previše količina, čak i smo i izvozili jagode. To je jedna od rijetkih proizvodnja gdje se možemo pohvaliti da imamo dostatnu proizvodnju za naše potrebe. Prije 20 godina uzgoj jagoda je krenuo na području Hrvata, te se danas 26 obitelji u naselju Hrvati bavi upravo uzgojem jagoda. Jedan od uspješnih uzgajivača je gospodin Dubravko Herceg, koji se ovim poslom bavi već punih 16 godina. Da je jagoda krajica vitalnosti i ljepote, o tome su napisani mnoge eseji, ovoga tako mala, a tako značajna, obiluje brojnim vitaminima, antioksidansima i vitaminima C. Međutim, kada bismo pitali naše sugrađane da li znaju nešto više o tome gdje rastu jagode, kako se uzgajaju i kako se beru, došli bismo do različitih odgovora. Uzgoj jagoda je vrlo skupa i zahtjevna proizvodnja, te zahtjeva puno specifičnog stručnog znanja, značajna stalna investicijska ulaganja, te puno ljudskog rada tokom čitavog ciklusa proizvodnje, te ono najbitnije, traži siguran plasman. Jagoda je između ostalog, osim same pripreme proizvodnje, dakle kada radimo pripremu zemljišta, sve isključuje ljudski rad. A vi dobro znate gdje je ljudski rad, a mi to ne možemo sami raditi, dakle moramo imati nekakve djelatnike, radnike, dakle sve to treba ukalkulirati u troškovnik. Po nekakvoj studiji isplativosti troškovnika, dakle tu imate isto različite oscilacije, da li se radi o ovakvoj tunelskoj proizvodnji, da li se radi hidroponskoj proizvodnji, to je najsuvremenija proizvodnja, ili na otvorenoj proizvodnji, doći ćemo do različitih kalkulacija. Međutim, kada govorimo konkretno o ovoj plasteničkoj proizvodnji, recimo troškovnik je nekakav da je cijena jagode u principu od nekakve 10,5, 11 do 12 kuna se tek pokrivamo. Desetak dana prije nego što je jagoda trebala biti spremna za branje, temperatura se spustila ispod nule, točnije na -5 stupnjeva Celzijevih, što je rezultiralo velikim štetama na jagodama. Idealna optimalna temperatura za uzgoj jagode je 20 do 25 stupnjeva. Ova jagoda je bila u punoj cvatnji, odnosno već se formirao cvijet, i ovdje nije bilo nikakve štete. Međutim, ako ćemo izaći van, između ostalog vidjet ćete takozvani akrilu foliju koja čuva jagodu do -2 do -3 stupnjeva. Izrazito je bitno kod ove proizvodnje, dakle, da se poštuju jagodarske proizvodnje, da se poštuju pravila struke. Izuzetno je bitno izbor mikrolokacije, dakle ovdje postoji nekoliko plastenika, što moji, što od kolege iz jagodice Purgerice. Dakle, sam izbor te mikrolokacije, dakle nije isto na kojoj visini je, da li je u dolini, da li nije. Ovdje recimo nismo za sad vidjeli nikakvo oštećenje od mraza, međutim ukoliko idemo 200 metara dolje, bez obzira što je jagoda pokrivena, vidje se tragovi, između ostalog, to možemo i kasnije malo vidjeti kako izgleda smrznuta jagoda. Ovo je jedan od primjera pozeblog ploda gdje se vidi da je u presjeku da je to tamno, za razliku od zdravog nepozebljenog ploda koji je potpuno zelen. Optimalna sadnja jagoda je sredina lipnja do sredina srpnja, ovisno o vrsti jagoda. Mjestu gdje je zasađena ovisi i količini uroda po grmu, pa tako količina jagoda dobivena po grmu iznosi od 30 do 80 dekagrama. Jedna dobra kondicijski jagoda ovoga. Jedna jagoda u dobroj kondiciji. Međutim, vidite i sami da ona nije jako, ne obiluje jako puno cvjetnih pupova i ova jagoda neće dati biljka više od 25 deka po grmu. Da bi ta jagoda mogla iznijeti te, pored ovih svih navedenih čimbenika, ovaj plod, vrlo je bitno poštivati, dakle, struku od svjetla, temperature i vlage. Dakle, to su neki čimbenici, ukoliko ih ne ispunite i ne poštujete, nećete dobiti kvalitetnu jagodu. Svega nekoliko desetaka metara od jagoda obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva Herceg nalaze se jagode Purgerice obitelji Dumić. Proizvodnjom jagoda se bavimo već kakvih 25 godina. Najprije s malim, počeli malo, pa sad povećali. Tu količina nam je oko sad 8000 sadnica.
Jagoda je jedno od svježeg voća koje se najlakše kvari, pa ipak rasprostranjenost proizvodnje jagoda pokazuje da se njome uspješno trži. Čimbenici kvalitete jagode su stupanj zrelosti, prisutnost sjaja, odsutnost oštećenja, veličina i ujednačenost ploda, čvrstoća i okus. Ulog, sad vam ovisi, ulog po vrsti i sorti, da li ja, kao što je kolega govorio, da li je to AAA plus, koja sadnica zelena, ona se kreće od 1,30 kuna čak do 3-4 kune. A i plus najlon, cijevi na sistemi za navodnjavanje, to vam je negdje cirka oko 4 kune, vam je ulog skoro po sadnici. Kao što smo već napomenuli, uzgoj jagoda je iznimno zahtjevan posao, a kada se tu pridoda i niz bolesti koji mogu zahvatiti jagode, dolazimo do zaključka da je proizvodnja jagoda itekako skupa. Mi smo jedno vrijeme dok nismo bili upućeni i plaćali stručnjake da nam pomažu da otkrivamo bolesti, štetnike, razno razne prihrane, sve moraš znati. A sad u zadnje vrijeme već smo se toliko, kak se ono veli, usavršili da sami to možemo prepoznati, tretirati, štititi, hraniti i davati na analizu plodove radi naše sigurnosti i sigurnosti naših sugrađana da vide da su plodovi zdravi. Zato mi proizvođači jagodice purgerice, naša je obaveza da damo plodove na analizu u javno zdravstvo, dobimo rješenje da su naši plodovi ispravni za ljudsku ishranu. U ranije spomenutih 26 uzgajatelja jagoda naselja Horvati, u zaseoku Mavračići, nalazi se obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Mirjana Pavlić. Na ovom obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu jagode se uzgajaju od 2001. godine na površinom od 0,80 hektara sa približno 30.000 sadnica. Za proizvodnju koristimo vlastita sredstva i vlastitu radnu snagu. Nešto malo uzmemo radnika kad nam je potrebno za berbu. Zavisno od širine folije, jagoda se može saditi u jedan ili dva reda. Na foliji širine 80 cm sadi se jedan red jagoda, za razliku od folije 120 do 140 cm, gdje se sadnja vrši u dva reda. Širina otvora na foliji za sadnju je obično 6 do 8 cm. Naš nasad sorta Jolie sadimo u dvored, tako smo sadili i u počecima. Razmak je 20 do 25 cm i sade se u cik-cak. Neki su počeli sa jednoredom, a radi prozračnosti pa i mi u budućnosti preferiramo da bi radili na jednored ako se pokaže to bolje. U naselju Dupci u blizini grada Zagreba na površini od 5 hektara sa približno 190.000 sadnica, no najviše sorte Clary, nalazi se jagodnjak obiteljsko poljoprivrednog gospodarstva Đorđe Jurić. I dok većini uzgajivača jagoda, berba još nije bila započela. Ovdje prva berba odrađena oko 15. travnja na površini od 1 hektara. Godišnji prinos jagoda je 20 tona. Jagoda se može sigurno dobiti i više po hektaru, međutim to je uvijek onda na uštrb kvalitete. Međutim, kako mi naše proizvode uglavnom plasiramo preko štandova tu u gradu, imamo svoje kupce koji već godinama dolaze i prepoznaju tu jagodu. Jagoda je na tim štandovima nakon berbe za sat, dva, tako da je neupitna njezina svježina i kvaliteta. Svakako smo orijentirani više na kvalitetu. Postoje dvije vrste sadnica jagoda, zelena sadnica i frigo sadnica, koja se danas najčešće koristi. Ovaj tip sadnica posljednjih je godina doživio pravu ekspanziju zbog većeg potencijala rodnosti u usporedbi sa zelenim sadnicama. Zelena sadnica, to je sadnica dobijena iz vriježa, iz matičnih nasada. Svi ti matični nasadi, oni su kontrolirani. Fitosanitarna služba obavezno kontrolira te nasade. Takvih matičnih nasada u stvari kod nas nema. Ovo je sadnica koja dolazi iz Italije, iz okolice Ferrare, gdje su pjeskoviti tereni. Selekcionirana je u Čivu, Centro Vivaistico Italiano. To je, mogu reći, sada top sadnica, top sorta. Top sorta za cjelokupno srednje evropsko područje, recimo, nije za krajnji jug, ali za ovako gdje su
malo više ima tih hladnih dana. Traži inaktivnih temperatura negdje 1000 sati godišnje. Inaktivne temperature znači temperature niže od 7 stupnjeva Celzijusa kroz taj zimski period, možda i nešto malo manje, 900 recimo. U našim krajima, kažem, stvarno postiže se maksimum kvalitete, ne srami se ni talijanske, ni ne znam koje druge. Tržište uzgajivačima jagoda na ovim područjima je iznimno povoljno, upravo zbog blizine grada Zagreba i samih tržnica. A veliku ulogu u radu obiteljsko-poljoprivrednog gospodarstva Đorđa Jurić ima i fragarija sa nabavkom sadnica i repromaterijala, te kasnije i otkupom. Planovi za daljni rad su veliki. Ja ovdje, recimo na svom OPG-u, ja imam ugovor na 10 godina. Znači, ovo je zemljište grada, to nije moja zemlja, nego na 10 godina. Sad taj ugovor ističe, što će biti kasnije, sve ovisi o tome koji će biti rezultati na tim natječajima. Što će se dobiti, što se neće dobiti, kako će se moći. Mislim, plan je svakako, ako ne širice, a širice je, ali bar zadržati onoliko koliko ima zemlje, koliko bude moguće. Svi manji uzgajivači jagoda grada Zagreba ujedinili su se u udrugu uzgajivača jagoda grada Zagreba, te je mnogo napravljeno na brendiranju jagodice Purgerice. Cijela udruga, svi ti proizvođači, ide se na kvalitetu. Da bi ta jagoda bila prepoznatljiva, postoji taj brend jagodice Purgerice, koji možda negdje vani ili negdje drugo ne znači puno, ali u Zagrebu sigurno znači. Ne samo kao ime, nego stvarno kao i kvaliteta. Jer i unutar nas mi smo se dogovorili da moramo samo sa najkvalitetnijom jagodom izlaziti na tržište. Tu je isto opet dominantna sorta Clery. A ovdje kod mene u nasadu Clery je 99%. Vrlo je teško u 15 minuta dočarati kvalitetu i okus jagodice Purgerice, koja ruši sve predrasude u gradu Zagrebu. Grad u kojem vlada vreva i gužva, ali i grad u koji pruža neke od ponajboljih proizvoda u Republici Hrvatskoj. A upravo je jagodica Purgerica odličan primjer kvalitetnog i vrhunskog voća, uzgojenom u istom tom užurbanom gradu, gradu Zagrebu.